Dobar dan, nalazimo se u jednom zaseoku na granici između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Zove se zaseok Smutnja. Naime, sama riječ tog imena Smutnja izaziva neku pozornost da dođemo ovamo. Naime, čujući od ovih seljana, čuli smo priču jednu da je brat na brata digao ruku. Vjerovali ili ne, samo zato što je dotrov iz Njemačke Citroena, Francuza, a ne Mercedesa, Njemca ili Golfa. Pa idemo poslušati i pogledati prije svega šta nam dovodi ova naša reportaža. Ovo nije dobro nikako. Samo malo. Neću te križem. Šta legenda ovo? Pa ljudi, ovo je nevjerovatno. Frajer dovezu Citroena umjesto Mercedesa. Brat hoće da ga navile nablizu. Pogledajte ovo. Od stoljeća trećeg. Hrvati su, kažu, u trećem stoljeću smo mi ovdje bili. Od stoljeća trećeg svi su uvo selo kode je god u tiđinu vrati se s njemačkim autom. Samo moj brat Citroena dotruo. Pradid, did, čača. Svi su vraćali se sa njemačkim autom. Sramota. Brat mi je, ali smaknit ću ga. Pa šta ja znam, navodno je frka oko toga što je ovaj dotruo Citroena, a nije Mercedesa. Navodno, kao oni svi dovoze i Mercedesa, ovaj je dovezao Citroena, mislim, pa šta? Ja sam tu na njivi bio, vidim frka, neka dešavanja, neko, kad sam došao imam šta i vidi, brat hoće brata da ubije. Nema na svijetu, samo ovdje u nas. Pa ja stvarno, ljudi, ne znam u čemu je problem. Svaki put kad u selo dođe. Pa mislim, ja sam mogao dotrati Mercedesa iz Njemačke. Ali 400 do 500 eura mi skida s plaće, ali mogao sam. Ali šta ću, evo, dotirao Citroena. Oni meni 150 eura daju na plaću. Pa ko to ne bi uzeo, čovječe? I to je auto. Ma ne mogu ga smiriti, ko da on zna šta je, on zna samo za Mercedesa. Pogledajte ovo. Samo švaba znači. Ovo je nevjerovatno, frajer vila je uzeo, ej, halo. Obit ću te. Hajde da te ubijem. Ubit ću te križami. Hajde za njim. Za njim, jao. Ubit ću ga križami. Brata ću smaknut, a Francuza ću menirat. Dignit ću ga u zrak i komu jebe mater. Ubit ću te križami! Pusti da ga roknem! Kako ću i moći ali ga naučiti? Taki put neki problem, mislim, ovako isto bilo pri par godina. Susjed Mile dotjerao Forda. Ako će meni biti ko što je njemu tada bilo. Ja, ljudi moji, ne znam što ću. Ne znam šta ću. Mislim, ja volim svog brata i sve, ali ubit će me. Kako će, ja ne znam kako će ja Imoćanima nauči. Ja imam Imoćana prijatelja da bi život za mene. Evo oni momci, Imotski crnja, svi. To će život da za mene. Eto, komšija Milo je bio Forda uzeo. Njemu sam nekako kroz prste pogledao. Ma da je meni rekao, ja bi mu slao rata, samo da ga dotra. Ja bi mu slao, plaćao bi mu sve šta god treba. Ubit ću te! Pa jebat ću ti! Pa ima da te ubije! Ubij čovjeka! Viš šta se napravi? Ovo jebaš! Ubit ću te, majku ti jebem! Ubit ću te! Ovo je veliki udarac na našu familiju. Bolje bi bilo da je došao iz Njemačke bez ruke nego bez Mercedesa.